Požar se može desiti bilo gdje i bilo kad. Zaštitite se od požara poštujući sljedeća uputstva. Izradite plan evakuacije u slučaju požara za svoju porodicu i radno mjesto. Saznajte gdje se nalaze aparati za gašenje požara i kako se ispravno koriste. Ne ostavljajte uključene aparate, šporet, grijalica, peć, pegla, slično, i zapaljene svijeće i cigarete dok ste odsutni. Vodite računa da su šibice i upaljači izvan dohvata djece i objasnite im rizike. Vodite računa o ispravnosti električnih i gasnih instalacija. Redovno čistite dimnjak i ventilacijske kanale. Ne spaljujte ostatke usjeva i smeća na otvorenom prostoru u vjetrovitim danima ili kada je vlažnost vazduha ispod 30%. Ne ložite otvorenu vatru u šumi i izletištima. Nikada ne ostavljajte vatru bez nadzora i u potpunosti je ugasite prije nego što odete. U slučaju da se požar desi, pozovite 123 ili 121 kako biste dojavili požar.